Odluka je jednoglasno usvojena, a obradovala je i buduće korisnike. Pa to je pohvalna odluka od općine, znači, a znači mi puno jer mogu opremiti bebu za početak što mi treba. Ovo mi je četvrto dijete, prije nije bilo naknade, znači samo sa ovim ću iskoristiti tu naknadu. Inače, prva odluka o pravu na novčanu naknadu za novorođenu djecu roditelja sa prebivalištem na području Tomislavgradske općine donesena je 2014. i iznosila je 200 maraka za svako novorođeno dijete. Danas je to sasvim drugačija priča. U skladu sa mogućnostima donijeli smo, odnosno izglasali, da za svako novorođeno dijete od 1. travnja općina isplaćuje 800 maraka. Ako Bog da, imat ćemo i proširenje ovih vjetroparkova, očekujemo i neka nova sredstva od hidroakumulacije Buško jezero, što će sigurno stvoriti priliku za još jedno veće povećanje i značajnije povećanje povodom ovoga pitanja. Drugi vid pomoći mladim obiteljima je završetak radova na proširenju kapaciteta vrtića, budući da je na popisu čekanja više od 80 djece. Dio je to kapitalnih investicija u optimistično planiranom proračunu. Proračun je blizu nekih 12 milijuna, od toga je skoro pa 3,5 milijuna maraka u kapitalne investicije. Želimo biti glas razuma prema svima, prema svim razinama vlasti. Danas smo na vlasti, mi, odnosno koalicijski partneri, kroz neko izvjesno vrijeme bit će neki drugi. Bit je samo šta ostavljamo iza sebe. I dok građanima Bosne i Hercegovine doprinos za razvoj obnovljivih izvora električne energije predstavlja svojevrstan teret, duvnjacima dva aktivna vjetroparka pune proračun sa 550 000 maraka na godišnjoj razini, a gradit će se još dva.